Pa prije svega zbog ove situacije, epidemiološke situacije i problema koje imamo sa koronavirusom, problem zatvorenog prostora i upražnjavanja tjelesne aktivnosti, bitna stvar danas je da djeca budu tjelesno aktivna, pogotovo u otvorenom prostoru i što više na svježem zraku u prirodi. Pa, prije svega radi se o zdravlju. Sport kao aktivnost pospješuje kvalitetu života i zdravlje. Osim toga pospješuje i razvoj motoričkih funkcija i sposobnosti, a ono što je jako bitno i razvoj ličnosti u današnjem svijetu. Jesam, bavio sam se itekako puno svim mogućim sportovima, upražnjavao sam sve moguće oblike sportova i zapravo ja nisam mogao bez sporta svakodnevnog. Pa prije svega učenicima bavite se sportom, budite tjelesno aktivni jer kroz sport ćete razvijati ličnost, zdravlje i kvalitetu života. Najdraži sport mi je definitivno triatlon. Pa triatlon je zapravo multisport, to je sport koji je sastavljen od više sportova, plivanja prije svega, bicikla i trčanja, atletike, ali ima i drugih, ajmo reći, dijelova. Jedan, ajmo reći, šaroliki sport, mogućnost tjelesne aktivnosti 365 dana u godini u otvorenom prostoru, zatvorenom prostoru, zapravo jedan idealni sport za razvoj zdravlja. Pa postoje i teške dionice, teške discipline, ali postoje i one lakše discipline koje su primjerene svakome. Pa vrlo jednostavno upišu se u neki od klubova zagrebačkih i jednostavno dođu na prvi trening, pogledaju, isprobaju i većinom ostaju. Na razini škola ne postoje. To je jedna od ideja Hrvatskog triatlon saveza i Zagrebačkog triatlon saveza da se uspostave natjecanja na razini osnovnih škola i srednjih škola. Postoje kategorije mlađih sportaša, to je U9 i U11 na razini državnog prvenstva, ali na razini škola u gradu Zagrebu ne postoji još. Pa, što se vidi iz priloženog, biciklizam. Ali jednako je drago i plivanje i trčanje, ali nekako biciklizam mi je nekako kao dionica ili nekako možda malo draži. Tako zaista zapravo svako dijete ima osim lopte i bicikl, ali ono što je zadnje vrijeme primijećeno da djeca uz bicikl bi trebala imati i kacigu koja je zakonom o sigurnosti prometa obavezna. Nažalost, djeca i roditelji ne prepoznaju kacigu kao dio biciklističke opreme. Pa kaciga je jako bitna zbog očuvanja zdravlja, prevencije ozljeda i zapravo kaciga je obavezni predmet ili rekvizit u bavljenju biciklizma. Pa ako je to prevozno sredstvo, onda je apsolutno svaki dan. Ali za bavljenje biciklizmom, odnosno bavljenje triatlonom, dovoljno je 2-3 puta tjedno da se napravi određena škola sigurne vožnje biciklom u klubovima. Naravno. Apsolutno jedna od najvažnijih stavki kod odabira kaciga je da je kaciga zapravo atestirana industrijski. To znači da ima certifikat o sigurnosti. Zatim da veličinom i oblikom paše na glavu i da je pravilno, ajmo reći, postavljena na glavu. Nažalost, to je tako. Jako puno djece koje su u prometu, koje sjede na bicikl,
zapravo nisu ni svjesna opasnosti kao ni njihovi roditelji i nemaju kacigu kao sredstvo, ajmo reći, sigurnosti u samom prometu. Kaciga je itekako bitan element u očuvanju zdravlja i prevenciji ozljeda, pogotovo glave djeteta.